Dobro večer svima. Krećemo sa lekcijom broj 5, nakon koje će biti kratak test da vidimo koliko ste zapamtili. Ja vjerujem da će vam biti zanimljivo. Danas ćemo učiti notne vrijednosti, znači kako se zove koja nota po vrijednosti i koliko ona vrijedi, odnosno koliko ona traje. Ovako, za početak imamo cijelu notu. Cijelu notu ste već vidjeli u prijašnjim lekcijama, znači ona se piše kao krumpir, znači gore, dolje, polutka. Cijela nota, 4 dobe traje i čita se ovako, znači ritmičkim slovom. Ta, znači jedna nota, 4 otkuca. Zatim imamo polovinku koja se piše isto kao cijela nota, samo što ima sa strane vrat. I ona traje 2 dobe, znači duplo manje, čita se ta. Zatim imamo četvrtinku koja se isto piše kao polovinka, samo što imamo ispunjeno iznutra i ona traje 1 dobu, čita se ta. Zatim imamo osminku koja se piše isto kao četvrtinka, samo što sa strane imamo jednu zastavicu i ona vrijedi pola dobe, a tu sam stavio radi lakšeg snalaženja 2 osminke i one se čitaju ta te. Znači na jedan otkud se 2 note. Poslije ćete shvatiti evo zašto i kako se u biti one upotrebljavaju. Poslije toga imamo šesnaestinku. Šesnaestinka se piše isto kao osminka, samo što ima 2 zastavice i ona vrijedi četvrtinu dobe. A 4 šesnaestinke se čitaju, znači na jednu dobu imamo 4 note. Ta, fa, te, fe. Znači na jedan otkud se moramo izgovoriti 4 šesnaestinke, znači ta, fa, te, fe. I sad sam tu dolje malo tu označio koliko u biti što vrijedi. Znači jedna cijela nota, ako vidimo ovdje, ovo je sad malo i matematika. Znači ako jedna cijela nota vrijedi 4 dobe, a polovinka vrijedi 2 dobe. Znači po toj logici cijela nota vrijedi kao 2 polovinke. Znači 4 jednako 2 plus 2. Ako to sad znate, idemo dalje vidjeti. Te 2 polovinke ili ta cijela nota opet, znači vrijedi jednako kao 4 četvrtinke. Znači opet će biti zbroj 4. A te 4 četvrtinke vrijede kao 8 osminki. Znači 1, 2, 3, 4. Odnosno 8 puta pola jednako 4. I sad imamo tu opet 4 dobe. Znači ovo je prva doba, druga, treća, četvrta doba. Znači imamo 4 grupe od 4 šesnaestinke. I sad zamislite, 16 šesnaestinki vrijedi kao jedna cijela nota. Znači i to je u biti jako bitno zapamtiti. Jako bitno zapamtiti, znači kako se zove po vrijednosti koja nota i koliko vrijedi. Znači evo ga, recimo ako bude u testu kako se zove ova nota, recimo, vi kažete polovinka, ja pitam koliko traje, 2 dobe, kako se ritmičkim slogima čita, ta, a, recimo, može biti sad, recimo tako pitanje, ili koliko vrijedi jedna četvrtinka, znači jednu dobu, kako se ritmičkim slogovima čita, ta. Onda recimo može biti pitanje kako se 4 šesnaestinke čitaju, ta, fa, te, fe. Ja mogu pitati na koliko otkucaja, na jedan otkucaj. Na jedan otkucaj, 4 šesnaestinke. I vidite, ja bih vam predložio možda da imate jednu bilježnicu, neku možda i malo deblju, u kojoj možete upisivati sve po redu, znači ove lekcije, te sve neke informacije i onda to u biti poslije samo, znači, pratite i to znanje se širi i onda ćete znati puno toga i znači ćete odgovoriti na ova pitanja. Evo, ja se nadam da ste danas nešto novo opet naučili i evo ga, malo si ovo pogledajte i jedva čekam evo da vidim kako ćete test riješiti. Lijep pozdrav!